ja ne znam. Ja ne znam za to. Pa gledajte, ja ne znam za to i ne trebam znati. Mislim, ja ne znam za to i ne trebam znati. Znači, ja sam saborski zastupnik, potpredsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Imat ćemo sutra sjednicu. Raspravljat ćemo vjerojatno i ovome. Znate, mi isto u Saboru, od kad je moj kolega Hajdaš Dončić na čelu tog odbora, imam jedan dosta zanimljiv dijapazon točaka dnevnog reda. Dakle, prije par tjedana smo na dnevnom redu odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost imali raspravu o dvije prekršajne prijave, jel? A onda niko nikada nije spomenuo sa tog naslova predsjednika odbora potrebu sazivanja Vijeća za nacionalnu sigurnost, a onda ćemo sutra imati nešto što je on, ja mislim da još pozivi nisu došli, ali će doći i baš me zanima hoće li uvrstiti u tu raspravu na saborskom odboru, ako neće ono, onda ćemo mi, ovu posljednju zapovijed vrhovnog zapovjednika oružanih snaga.